Mržnje je jako puno na ovome svijetu. Što je uzrok za mržnju? Što je uzrok za mržnju? Što je istina? Ovo, da. Istina, što kod vas uzrokuje mržnju? Zašto mržimo? Koje vrijednost u tome da mrzimo? Što volimo u tome da mrzimo? Što mrzimo u tome da mrzimo? Koliko naše mržnje projiciramo na nekog drugog? Koliko ljubavi prema našim mržnjama projiciramo na druge, a ne gledamo zapravo u sebe? Što ako bi taj drugi kojeg mrzimo zapravo bilo slika odraza u zrcalu?